Poštovani gledatelji, dobrodošli u Život i zemlju. U današnjoj emisiji bavimo se temama obilježavanja Svjetskog dana šuma i Svjetskog dana voda te početkom proljeća. Također smo posjetili i zanimljivo predavanje o uzgoju vlastite hrane u organizaciji Brodskog ekološkog društva. Javna ustanova Natura Slavonika je u suradnju s Centrom za zbrinjavanje zaštićenih životinja Ruščica, Hrvatskim vodama i Hrvatskim šumama obilježila početak proljeća te Svjetski dan šuma i Svjetski dan voda. Tom prigodom su u svoje prirodno stanište vraćene oporavljene ptice, a čijem su puštanju nazočili i učenici Bebrinske osnovne škole. Prirodna bogatstva šuma i voda nemjerljivo su vrijedan resurs Lijepe naše. Upravo povodom početka proljeća te Svjetskog dana voda i Svjetskog dana šuma održana je aktivnost puštanja ptica u prirodu. Za nas iz javne ustanove Natura Slavonika ovo je uistinu velik dan, obzirom da je danas 21.3. prvi dan proljeća, dan šuma, sutra je dan voda, tako da ovo obilježavanje i dana proljeća i dana šuma i dana voda, odnosno dva biotipa koji se spajaju, poveznica im je zajednička danas, to puštanje zdravih jedinki ptica u slobodu. Povezuje ih najveća ptica danas puštena, orao, koji pripada oboma biotipovima, znači i šumskom i vodnom biotipu. Tako da, evo, i uz prisustvo djece želimo educirati sve, pogotovo ove naše najmlađe, da znaju, da vide šta se događa, da ih naučimo što činiti ako naiđu na ozlijeđenu pticu i naravno kako se ponašati u prirodi. O prirodnim staništima i životinjama koje se nalaze u njima nešto su više naučili učenici Bebrinske osnovne škole. Vidjela sam rode i sove i ovog orla. Pustili su ih u šumu. Puštali smo rode, sove i orla smo pustili na slobodu. Je vas bilo malo strah? Ne. Zašto te nije bilo strah? Ne znam. Bilo me jes malo, ali mislio sam da će me napast, ali neće. Danas je prvi dan proljeća, ujedno i Svjetski dan šuma, sutra nam je Svjetski dan voda i nekako lijepo smo zaokružili cijelu tu priču. Budući da i u prvom i u drugom, zapravo kroz cijelu razinu nastavu, spominjemo ptice, selice, očuvanje prirode, klimatske promjene. Znači, mislim da je ovo stvarno super prilika i za njih i za nas učiteljice, jer evo iz prve ruke su sve mogli saznati. Vidjeli su rode, jel, znači inače ih vidimo samo gore na drveću. Sad su evo bili stvarno, no, ja sam najbliže što sam ikad bila rodi, tako da evo, mislim da je to i njima super i nama jedno iskustvo, evo, stvarno hvala svima još jednom na ovoj prilici. Dolazi toplije vrijeme i mislim da će ih to sad potaknuti da što više vremena provode vani i evo, nadam se da će što manje biti uz ekrane, a ako i budu uz ekrane, to da onda uče ili nešto novo saznaju. Cijela ova priča sa današnjim danom završava se, nije počela samo danas, nego traje već mjesec dana, obzirom da je u Naturi Slavonici je 3 tjedna divertere, to je znači mobilna interaktivna izložba s kojom smo prošli, već smo ju pokazali, više od 600 učenika je vidjelo ovu izložbu, te smo ih učili o ponašanju u prirodi, o recikliranju, o svemu onome što utječe, nažalost, na klimatske promjene koje su bitne, odnosno klimatske promjene se događaju, svi smo svjesni njih. Svake godine educiramo da se svaka mlada sova koja je pala u parku ne uzima, jer mama joj je tu, da se stavi na granu, na najbliže drvo, jer mama će doći. I to se sa nekih stotinja, koliko smo sad završi, recimo 20-30-ak, znači 60-70% je to ipak imalo efekta, da ljudi sada, sova mi je pala u dvorište, bor, digni ju na prvu granu, ona će za 2 dana proletit, jer ona je poletuša, ona je probala letit, pa je sišla. Cijeli je događaj ostvaren u suradnju javne ustanove Natura Slavonika s Centrom za zbrinjavanje zaštićenih životinja Ruščica, Hrvatskim vodama i Hrvatskim šumama. Pušteno je 6 ciconija, odnosno bijelih roda, pušteno je Tito Alba, 3 sove kukuvije, puštene su
dva vjetruše kliktavke i pušten je orao bjelorepan, što je izuzetno mi zadovoljstvo što je on pustio, vidjeti s kojom snagom, s kojom silinom je on odletio. On je imao slomljeno krilo i bio je dosta dugo kod nas u centru i oporavio se. Nema mu ništa ljepše, ističe, nego kada se ptica punim zamahom vrati u prirodu, od tamo odakle je i potekla. Te sve životinje su tijekom jeseni, neke rode nisu uspjele otići, ostale su kod nas u centru preko zime i sad su se stvorili uvjeti da se vrate u prirodu. Evo vidite kako one već kupe ribice, žabice, sve ostalo. One će se sad, pogotovo s dolaskom ovih roda, s njima skupiti i prilagodit će se novim uvjetima i to je to. U centru se skrbe za razne životinje, često i ptice, jer zbog ozljede ili bolesti moraju prezimiti i pričekati. Najbolji uvjeti su im uvijek priroda, jel? Ali toliko koliko moraju taj dio oporavilišta, odnosno dok se oporave, koliko moraju proći biti, ajde nazovimo, u zatočeništu, odnosno u lječilištu, ajde, ovoga. Toliko nastojimo da im učinimo da im bude taj dio period ozdravljenja i izlječenja, da im bude što bolji i da ovoga što bezbolnije prebrode taj dio zatočeništva. Brodsko-posavska županija je bogata poplavnim šumama uz rijeku Savu, čineći biocenozu različitih vrsta biljaka i životinja. Uz zaštitu tih staništa sve više naglaska se stavlja i na promidžbu. Javna ustanova Natura Slavonika nije samo oformljena samo iz razloga da štiti zaštićena područja. Mi smo ovdje i da educiramo, znači da promičemo i da puštamo. Sad je gotov jedan veliki projekt planovi upravljanja, znači gdje smo odredili i zonacije svih zaštićenih područja. Odnosno, zonacija to je dio prostora koji je pod nekim oblikom zaštite prirode, ali je dozvoljeno, znači za ulazak može se koristiti i za turizam. Tako smo i ovu lokaciju koju smo odabrali ovdje na Komoračnom, općina Klakar, to je područje ekološke mreže, a vrlo je blizu, znači posebnog ornitološkog rezervata Bara Dvorina. Tako da i ovo je savršeno područje za puštanje ovih ptica koje smo danas imali ste priliku vidjeti. S namjerom očuvanja prirode, ali i edukacije javnosti o ekosustavima, klimatskim promjenama i drugim važnim temama, i dalje će nastaviti. Prilagodit će se novim uvjetima i to je to. Na 294. sjednici Vlade Republike Hrvatske su usvojeni gotovo 65 milijuna eura vrijedni programi potpore za proizvođače u sektorima prerade poljoprivrednih proizvoda, voćarstva, stočarstva, ratarstva, kao i za iznimno osjetljive sektore u poljoprivredi te zbrinjavanje napuštenih, izgubljenih i privremeno oduzetih domaćih životinja. Program se provodi u suradnji Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, Ministarstva poljoprivrede, HAMAG BICRO-a i Agencije za plaćanje u poljoprivredni, ribarstvu i ruralnom razvoju. Koje se odnose na proizvođače u sektorima voćarstva i ratarstva, zatim potporama za rast cijena energenata u sektorima prerade poljoprivrednih proizvoda, potpore u sektoru stočarstva, zatim kompenzacije za smanjene vrijednosti vezano za svinjogojstvo i za afričku svinjsku kugu, kao i potpora iznimno osjetljivim sektorima u poljoprivredi i konačno prijedlog potpore za zbrinjavanje napuštenih, izgubljenih ili privremeno oduzetih domaćih životinja. Kada se gleda vrijednost svih ovih potpora, onda smo negdje na 65 milijuna eura, plus ovo što ćemo donijeti vezano za HAMAG BICRO, a to isto vezano za poljoprivredu, onda smo na 80 milijuna eura različitih potpora našem poljoprivrednom sektoru. Predavanje kako imati vlastitu hranu dostupnu cijele godine, ali i razmjenu domaćeg sjemenja održano je pod organizacijom Brodskog ekološkog društva. Na predavanju se razgovaralo o tome kako produžiti vrtlarsku sezonu određenim vrstama, što možete uzgajati na vrtu i tijekom zimskih dana, te što možete sijati i više puta u godini.
Da je Brođanima od iznimne važnosti kakvu hranu kupuju i konzumiraju svaki dan, potvrdilo nam je do zadnjeg mjesta popunjeno održano predavanje. Dati ljudima konkretne upute što, kada, u koje godišnje doba možemo uzgojiti i na koji način možemo produžiti tu sjetvu. Mislim da moramo biti svjesni da se klimatske promjene događaju. I to ljudi u poljoprivredi vide najviše. Evo, osobno što vidim je po tome da su nam proljeća, nažalost, taman kada treba sijati hladnije i mokrije, ali su jeseni sve duže i zime sve blaže. I onda zapravo više nema onih situacija kada je u zimi znalo biti mjesec dana tlo zamrznuto, minus i tak dalje. Mi zapravo već i tu kroz te mjesece možemo na neki način imati produžene berbe, što kupusnjača, što nekih drugih zanimljivih kultura i zapravo sve više se baviti sukcesivnom sjetvom, sve više toga u više doba godine uzgajati. Srećom, eto, tržište se je raširilo, imamo pristup i nekim drugim sortama koje prije možda nismo imali. I upravo sa time plus znanje o samoniklom jestivom ljekovitom bilju gdje si možemo upotpuniti prehranu, mi zaista možemo imati hranu cijelu sezonu. Mnogo kultura možemo imati više berbe. Recimo konkretno je da kad govorimo o grašku i mahunama, sijemo ih više manje na proljeće da beremo prije ljeta. Ali opet u 7. mjesecu možemo posijati taj grašak i mahune i opet ih možemo brati na jesen. Znači više toga se daje, to isto tako i salate, više toga i lisnato povrće i gomoljasto, pogotovo ne znamo kako će biti zima. Što je toplije, to imamo veće mogućnosti više toga izvoditi. U sve češći trend uvoženja hrane upitne kvalitete iz trećih zemalja, kaže, danas je potrebno postati odgovoran potrošač. Prevare s hranom su česte, već sad, evo sad u ovo rano doba, čujem, ljudi su razgovarali na tržištu su možda neke rane jagode, pa proglašavaju se hrvatski, međutim, eto, ljudi su saznali da naravno to nije. Pa kako to napraviti? Jedna od ovih tema predavanja, na predavanju je zapravo kako postati svjesni potrošač i kako zapravo onda te neke kriterije kod odabira hrana trebamo birati. A to je da hrana bude sezonska, lokalna i organska. A to zapravo nećemo možda toliko moći u dućanima, nego lokalno se povezati sa našim domaćim proizvođačima, više se okrenuti ka kuhanju vlastite hrane, a naravno čim više toga možemo proizvesti sami. U Hrvatskoj smo zapravo imali situaciju gdje u pripremi bio prije 3 godine prilično loš zakon o sjemenju, odnosno ideja da poljoprivrednici bi trebali koristiti samo certificirano sjeme, a ne sjeme uzgojeno na vlastitom imanju nekih starinskih sorti. Možda nisu sve toliko tržišno zanimljive, ali upravo radi očuvanja i tradicije i samodostatnosti, to je nešto što bi trebalo biti dozvoljeno. Evo, ja sam bila jedna od pokretača i članice inicijative Sjeme, naše ljudsko pravo, i mi smo zapravo svojim aktivnostima uspjeli pre 3 godine promijeniti zakon o sjemenju, tako da sad ta opcija u hrvatskom zakonu postoji. Međutim, još uvijek je daleki put do razvoja sustava, do priznavanja tih sorti i kako ih plasirati na tržište. To je nešto, eto, na čemu se još uvijek radi. Međutim, ono što se u ovom trenutku događa je zapravo jedan uredba o sjemenju na razini Europske unije. I upravo, znači, sad traje borba za pravo na sjeme i pravo poljoprivrednika na žetvu i prodaju tog sjemenja na razini Europske unije. Ja sam i u radnoj skupini ministarstva vezano u pogledu tog sjemena i u onoj aktivističkoj strani sa udrugama. Evo, ono što sam sad zadnje dobila informaciju da je glasanje odbora Agri na razini predstavnika parlamenta dobro prošlo za očuvanje bioraznolikosti. Puno su udruge radile, puno su kontaktirale, znači radimo i na strani kontaktiranja zastupnika europarlamentaraca i znači u ministarstvima i svi skupa se sad u ovom trenutku doslovno na razini Unije trudimo da taj zakon bude dobar i da osigura znači očuvanje bioraznolikosti i prava seljaka u tom zakonu. Zato se sve više Hrvata, napominje, okreće prema vlastitom uzgoju. Predavanje je održano u sklopu Zelene knjižnice pod organizacijom Brodskog ekološkog društva. Općenito je program Zelene knjižnice stvoren da bi te nekakve teme koje su važne i za urbano i za ruralno omogućio građanima da imaju nekakva besplatna predavanja. Mi u sklopu ovoga, hrana nam je stvarno najbolje posjećena jer je hrana ono što sve nas zanima. I proizvodnja hrane nije samo ekonomski, nego je i ekološki i socijalni problem. Prošle godine u sklopu Zelene knjižnice imali smo o bacanju hrane, tako da je to, ja mislim da
nema dijela populacije koje to ne zanima. Na predavanju se razgovaralo o tome kako produžiti vrtlarsku sezonu određenim vrstama, što možete uzgajati na vrtu i tijekom zimskih dana, te što možete sijati i više puta u godini. Zaista interes za uzgoj vlastite hrane raste, evo, od kako se ja bavim time, a to je zadnjih 18 godina, rekla bih zadnjih 10 godina pogotovo. Međutim, ono što se dogodilo pred nekoliko godina, zapravo cijela priča sa zatvaranjima, vrlo je nagnula ljude da počinju ozbiljno razmišljati o hrani, od kud dolazi, kako se proizvodi. Zapravo sama priča o samodostatnosti, kad gledamo naše tržište i vidimo zapravo da nismo samodostatni, odnosno da imamo taj jedan sustav gdje se hrana prevozi iz granice prerađevine, znači kvalitetne sirovine van prerađevine k nama, tako da i po pitanju samodostatnosti te neke sigurnosti i po pitanju kvalitetne hrane, rekla bi da je to nešto što se ljudi zadnjih godina jako osvijestili i upravo radi toga se okreću, evo, ovim pitanjima uzgoja vlastite hrane. Ja mislim da je to na početku, puno ljudi imaju neku ovako romantičnu malo, ja ću sada uzgajati svoju vlastitu hranu, a to je ono koje ikad imao jedan mali kaktusić, zna kakva je to briga, a kamoli ne odgojiti cijelu jednu sezonu. Meni je drago da se to razvija. Večerašnja predavačica Silvija Fodor Kolar, jako mi je drago da je tu, jer smo se našli u nekakvom sličnom razmišljanju, dakle nije samo dobro imati velike ideje, nego napraviti nešto vrlo konkretno na tom polju. Ovo je vrlo, vrlo konkretnije i puno bliže građanima i sigurno ćemo, to nam je znak, recimo da u sklopu zelene knjižnice koju organizira Hrvatsko ekološko društvo i gradska knjižnica Slavonski Brod, radimo više ovakvih tema. Uz predavanje, posjetitelji su mogli sudjelovati i na razmjeni sjemenja, sve kako bi doprinijeli očuvanju biološke raznolikosti. Ministrica poljoprivrede Marija Vučković je uz ravnatelja Uprave za stočarstvo i kvalitetu hrane Zdravka Barača te suradnike otvorila kampanju promocije programa razvoja sektora mljekarstva do 2030. godine. Planirana sredstva za provedbu programa iznose nešto više od 592 milijuna eura. Održana je i panel rasprava s pitanjima predstavnika proizvođača mlijeka, udruženja proizvođača, otkupljivača i prerađivača mlijeka na temu programi i mjere potpore sektora stočarstva zbog narušenog proizvodnog potencijala. Ovime smo stigli do kraja današnje emisije Život i zemlja. Ostanite uz program Slavonsko-brodske televizije. Lijep pozdrav!